Evo, sad ćemo napraviti jednu malu demonstraciju pretraživanja za oštećenjima na metalnoj konstrukciji. Evo, ovdje je položena u vodu jedna metalna cijev kvadratnog profila i mi ćemo sad zaroniti sa robotom na nju i njenu površinu pokušati pretražiti u nadi da ćemo pronaći neka oštećenja. Evo, robot je izbalansiran, uzimamo upravljač i idemo na mjesto urona. Za ovu prigodu najbolje spustiti kameru dole. Evo ga, objekt se vidi. Zaranjava. Dobro, sad ćemo lagano voziti po objektu kojeg pretražujemo. Palit ćemo svjetla. I još malo možemo spustiti možda kameru. Meni se čini da bi, evo ga, ovo ovdje moglo biti neke rupice. Pokušajmo to vidjeti još malo iz gornjeg drugog kuta. Malo. Tako. Šta malo se vratiti? Aha, evo ga. Da. Da, evo ga. Vidi se. Tu su neke rupe. Dobro, da vidimo da li ima još gdje šta. Možemo pogledati ostatak konstrukcije. Tu je neko uže spojeno. Možemo gore vidjeti šta imamo. To je uže, tu neki čvor. Možemo lagano izranjati uz uže. Neka plutača. Dobro. Odlično. I možemo napraviti se. Može sušiti dignuti. Jel ima kakve vode u kući što je nešto?